Šesto izdanje, treća etapa, krenuli smo prije 3 sata i 41 minutu iz Primoštena i evo nas, čini se, kod ključnih trenutaka današnje dionice, a to je uspon na Biokovo, odakle će se opet vozači vraćati prema središtu Makarske i ovdje ćemo ih bodriti do kraja i vidjeti tko će proći prvi ciljem u prekrasnoj Makarskoj, koja ima nestvarno lijep dan, pa to je zadnji dan mjeseca rujna, gotovo ljetne temperature i ova predivna slika iz Dalmacije, Makarske, Primoštena, danas obilazi svijet u izravnom prenosu u više od 150 zemalja svijeta. Biti i Torsten Train progutan od pelotona i negdje će se stopiti sa ovom masom biciklista koja nezadrživo nadire prema nama. Lap sprint here. Ajmo Makarska da vas čujemo kako potrebate najbolje svjetske bicikliste. Da vidimo ko će prvi skrenuti prema nama ovdje, ko će prvi proletjeti kroz cilj, neka čuju. Ide sprint, da vidimo! Hop, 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 Makarsku publiku koja pozdravlja pobjednika vozače. Dajte nam pljesak za ostatak velike grupe. Je li to? Pozdrav i za Sinišu Velu,
i Denisa Đukića iz općine Podgora. To su njihovi predstavnici ovdje u Makarskoj. Živjeli! Pozdrav za rečenica ovdje obrati Antonija Radić-Brkan, zamjenica gradonačelnika grada Makarske. Gospođo, izvolite. Dobar dan svima. Evo, čast mi je pozdraviti i dočekati svjetsku biciklističku elitu u našem gradu i u ime grada Makarske, u ime svih Makarki, Makarana i našim gostiju, još jednom im želim dobrodošlicu. Čestitam naravno pobjedniku i što drugo reći, atmosfera je divna, ambijent je također prekrasan i veselimo se vidjeti vas opet dogodine. Hvala još jednom organizatorima, sjajni ste. I ja sam siguran da se mi vraćamo u Makarsku i dogodine. Tu u Makarskoj s vama na ovom prekrasnom danu, ova prekrasna utrka, vrhunska organizacija. Zahvaljujem svim Makaranima što su došli ovo posjetiti. Zahvaljujem gradu, turističkoj zajednici, svima. Županiji, naravno, župan ima danas županijsku svečanu sjednicu, pa me ispričao se što nije mogao doći. Milan Mente! Dajte da vas čuje još jednom Milan Menter! For your Belgian fans, your Belgian fans are there. To je to! Milan Menten, ladies and gentlemen, winner of stage 3. Thank you very much, Milan, for now. Se mijenja. I to se mijenja. After stage 3, the new overall leader once again, Milan Menten from Belgium. Red jersey for new overall leader. Crvena majica za vodećeg ukupnog poretku Milan Menten. Sutra kreće od Zadra prema Trikvenici u crvenoj majici i imat će je barem do sutra do Trikvenice, a možda i dalje. Si Olaf Koy iz Nizozemske, from Netherlands. Olaf Koy, blue jersey for new leader by points. Izazovima dolazi iz Norveške, njegovo ime je Thorstein, train from Norway, best climber in green jersey. Tog mladog gospodina koji dolazi iz Nizozemske i vozi za jedno od najpoznatijih svjetskih mladog vozača do 23 godine. Ladies and gentlemen, new best young rider, new overall leader under 23 from Netherlands, Mick van Dijke! Please welcome Mick van Dijke! Bijela majica za novog najboljeg među